27.10. 2024. znači nedelja, organiziramo ovdje na ranču grašijadu, prvu čapsku grašijadu, natjecanje u pripremanju graha. Ove godine smo već odradili country festival, odradili smo sad grašijadu i sad uz nagovor od nekih ekipa tu koje su bile i prije, ćemo odraditi tu grašijadu. Ovom prigodom pozivam sve koji mogu doći da dođu na besplatni grah koji će tu biti, bit će ga u izobilju, znači dođite, jedite, pijite. Manifestacija počinje ujutru u 9.30, palenje vatre, da bi oko 12.30, ja mislim tu negdje podne i pol, se radila ta procjena čiji je grah najbolji uz neki naš stručni žiri. Ostalo nije ni bitno ko će tu pobijediti, ko je najbolji, bitno je druženje, da se dobro tu provedemo, jel? Poslije jedenja graha onda radimo jedan skoro već izumrlog običaja što se prije radio na Denecima, Hercegovini, bacanje kamena s ramena. Pa ćemo vidjeti ko je najjača momčina, ko najviše kamen baci. To se tako radilo, to da vele ne mudrijem, znači dojste 27.10. nedjelja, bit će lijep sunčan dan, bit će graha, bit će lijepog druženja, bit će glazba uživo i idemo se opustiti i vidjeti kakve sve delice mi znamo napraviti ovdje osim satraža. Živjeli, lijep pozdrav, ga uču ranča.